Tražim stanku u trajanju od 10 minuta iz jednostavnog razloga što o ovoj točci hrvatska javnost nije niti pravodobno niti adekvatno bila informirana, tako da mnoge zainteresirane strane nisu mogle sudjelovati u pripremi iste. Naprimjer, udruga Nazaret prognanih Hrvata iz BiH iz banjalučkog kraja upozorava da ni nakon 25 godina od potpisivanja Daytona, aneksa 7, Hrvatima nije omogućen povratak u Republiku Srpsku. Nemaju ni pravnu ni političku sigurnost, nemaju adekvatnog hrvatskog predstavnika. Nemar HDZ-a BiH vidljiv je i iz ovog primjera. Srpski vojnici su u ljeto 92. u jednom danu ubili 67 hrvatskih civila u Briševu. U jednom danu. Vodeći HDZ-ovac u BiH, Dragan Čović, za kojeg se u BiH javnosti veže ne samo korupcionaška politika, nego i povezanost sa strukturama bivše države, nije se udostojio ni doći na obilježavanje ovog stravičnog zločina. Dok se vodeća hrvatska politika ne očisti korupcije i komunističkog nasljeđa, nema ni nacionalne politike, ni vladavine prava, ni u Hrvatskoj, ni u BiH.